najveći fight YouTube-a se događa sutra. No nešto nije u redu s tim. Borba neće biti dostupna za gledanje svima. Ako želite tamo, morate kupiti kartu. Ako želite gledati prek interneta, morate kupiti YouTube pay-per-view. Što vam donosi YouTube pay-per-view je to da kada kupite određeni video ili stream, taj video je vaš i možete ga koristiti i gledati unazad koliko god puta želite. No, ni to nije došlo za sve u svijetu. Pa su KSI i Logan Paul odlučili napraviti stranicu, gdje jednako tako morate kupiti licencu kako biste gledali njihov fight. Svi koji će streamati taj fight ili koji će dijeliti video sa drugima će biti kažnjeni. No to nije sve. Par dana prije fajta Logan Paul je odlučio replyat na KSI-ev distrik. Pogledajmo. Što se tiče KSI Logana Paula, to je sve. Šta su njihova braća odlučila napraviti, to je već jedna druga stvar. Pogledajmo. Druga bitna vijest. Minioni su zapravo žuti štrumfovi. Crna kronika. Vijesti iz susjedstva. Aitin Fit, što stoji za Ja tanak stanem, navršio je 18 godina. Iako je rekao da neće više piti, donacije pokazuju drugačije. Sa svakom donacijom određene svote pojavi se određena piva ili gajba. Hoće li to uništiti njegovu budućnost? Nitko ne zna. Odgovori na pitanje dana. Novo pitanje dana. Maslino jedač ili ne maslino jedač? Svoje odgovore napišite u komentarima.